Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Volio bih da se dogodi jednom dan u kojem ću ugostiti nekog branitelja, nekog iz Domovinskog rata, a da ne bude posrijedi nekakva afera, da bude neka vedra normalna tema. Međutim, za sada to nije moguće, barem dok imamo ovakvu vlast kakvu imamo. Večerašnji gost Bujice je Stevo Culej Stiv, dopredsjednik Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata, predsjednik te udruge za Vukovarsko-srijemsku županiju i član stožera za obranu Hrvatskog Vukovara. Stiv Culej dobio je kaznu od 8 mjeseci zatvora zbog tobožnjeg skidanja ćirilične ploče, koju zapravo on uopće i nije skinuo. Njega su kaznili zbog verbalnog delikta, navodno zbog toga jer je poticao prosvjednike da učine to što su učinili s pločama. Gospodine Culej, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobra večer vama i vašim gledateljima i hvala vam na ukazanoj šansi da istjeramo ovu stvar na istinu. Na početku ćemo, dragi gledatelji, vidjeti prilog naših novinarki Karmele Bebek i Božene Dokoze, iz kojeg će vam sve biti jasno. Progon hrvatskih branitelja se nastavlja, a situacija pred još jednu tužnu vukovarsku obljetnicu sve dramatičnija. Točno godinu dana nakon prvog skidanja ćiriličnih ploča u gradu heroju, presudu na čak 8 mjeseci zatvora dobio je i Stiv Culej, prekaljeni ratni veteran i specijalac koji je u Borovu Selu izgubio brata Josipa. Postoji raznih, da tako kažem, sramota. Pa postoji i pravosudna sramota. U presudi koju je potpisao sudac Davorin Smičić stoji da je Culej kriv zato što je okupljene prosvjednike pozvao na nasilno uklanjanje ploča, a što je policija protumačila kao poticanje mnoštva na nasilje. Ovdje nema ne samo riječi o tome da je to nacionalni sud. To nije nikakav sud, odmah da budemo čisto. On je bio u skupini ljudi i rekao je ajdemo šta ćemo ovdje i tako nešto piše tamo, nevažno. Nije nikog dirnuo. Nije krenuo ni na koga, nije zaprijetio nikome, nije nikog udario, ne dao Bog, iako su dva policajca dobili lake tjelesne povrede, molim vas lijepo, jeziva stvar. I on je kažnjen sa 8 mjeseci zatvora, uvjetno 2 godine. Zanimljivo je da za svirepo ubojstvo Culejova brata Josipa u poznatom četničkom uporištu Borovu Selu ni dan danas nitko nije odgovarao, a Culeju se sudilo zbog skidanja ploča koje uopće nije skinuo. S druge strane, ta ista država, taj isti represivni aparat, taj isti županijski državni odvjetnik i bivši državni odvjetnik Mladen Bajić ništa nije poduzeo da se sankcioniraju najveći zločinci na području koji su najodgovorniji za područje masakra za grad Vukovar i okolicu i na cijelom, u osnovnom u cijeloj Hrvatskoj. A našim građanima, našim herojima se razrežu kazne maltene za verbalni delikt. U stvari jest za verbalni delikt, vraća se na ovaj način verbalni delikt u Hrvatsku. To je pravosudna lakrdija. Culej nije prvi koji je dobio ovakvu sramotnu presudu. Prije 60 dana na 9 mjeseci zatvora osuđen je Marijan Živković, jedan od najuglednijih članova Vukovarskog stožera i prava živuća legenda. Živković je za Hrvatsku dao dva sina, Marka i Nikolu, čije posmrtne ostatke još uvijek traži. Na zatvorsku kaznu prije Živkovića osuđen je i predsjednik stožera, Tomislav Josić. Ja sam osuđen na 2 godine. Znači na 8 mjeseci zatvora, 2 godine uvjeto. Znači ima nas neki desetak koji su osuđeni za te postupke skidanja tih dvojezičnih dvopisanih ploča. Gospodin Stiv Culej, prema mojim informacijama, uopće nije bio akter nikakvih društveno opasnih djelovanja koje bi ugrozile pravni poredak Republike Hrvatske. On je nasum se odabran kao žrtva, isto kao i Tomislav Josić, kao svi vođe stožera za obranu Vukovara, iz političkog razloga da se njih ušutka, ne bili oni zapravo bile i dalje politički aktivni u prosvjedu za svoja, za prava Vukovara, odnosno da svoja uvjerenja izraze na taj način. Nažalost, pravosuđe bi trebalo biti samostalno, jer imamo trodiobu vlasti u Hrvatskoj, međutim svi znamo da to nije tako.
Mislim da ne moramo nikome pojašnjavati kako pravosuđe kod nas funkcionira. Znači, politika se umiješa u sve. To je jednostavno politička odluka, političko suđenje. Tako je se dešavalo i u Jugoslaviji, u bivšem sistemu. Znači, presudete na osnovu nekakvih dokaza i pošaljujete na Goli otok. E tako isto i ovo. Drakonske presude kojima se Milanovićeva strahovlada obračunava s Vukovarskom Hrvatskom čekaju i Zvonimir Kološnjaj, Enver Arnautović, Ivica Staničić i Igor Smolčić. Proces protiv četvorice ratnih veterana koji su 1991. branili Vukovar započinje 24. listopada, svega 3 tjedna prije 23. obljetnice pada grada, pa je za pretpostaviti da će situacija u Vukovaru i ove godine biti prilično napeta. Mi znamo svi gdje, kako se odnose prema veteranima, ratnim veteranima u svakoj državi. Međutim, u Hrvatskoj branitelji smetaju. Znači, trebali smo onda u 91. kad je trebalo staviti glavu na panj, onda smo bili dobri i svi su nas tapšali po leđima. Sad izgleda svima smetamo zbog toga. Sad smetamo i onima što se nisu htjeli priključiti, a i onima koji su pobjegli iz Hrvatske. Branitelje u Vukovaru ne progoni se samo zbog skidanja ploča s agresorskim pismom. Nadporučnik Nikola Tarle dobio je 3 mjeseca zatvora zbog oružja koje mu je oduzela policija, a riječ je o automatskoj puški koju je 1990. zadužio u Svetošimunskoj kao prvi hrvatski redarstvenik. Danas samo s tugom možemo konstatirati da je nevjerojatno da se prema ratnim veteranima i jedna vlada tako ponaša. To je radila bivša HDZ-ova vlada pod bivšim vodstvima prema našim generalima Gotovini, Markaču i mnogim drugim koji su progonjeni za nepostojeće zločine. Zašto je ova vlada uzela tu palicu u ruke, najgore stvari za nepostojeće prekršaje, proganja svoje hrvatske branitelje i od njih radi kriminalce i od njih radi one neprijatelje, a u biti mi svi duboko volimo i ljubimo hrvatsku domovinu. I dok se branitelje kažnjava zatvorom, njihovi progonitelji su nagrađivani. Prema pouzdanim informacijama, Saša Sabadoš, sin milicajca takozvane SAO Krajine i nasilnik koji je teško ozlijedio branitelja Darka Pajičića, po osobnom nalogu SDP-ova ministra Ranka Ostojića nedavno je unaprijeđen. Sad čuva granicu i po Dunavu se vozika u policijskom gliseru sa većom plaćom na još boljem radnom mjestu. Krenimo od početka. Gospodine Culej, vaša supruga Mirta, kada je dobila i primila od poštara zapravo poštu, jel tako, i presudu, gdje ste kažnjeni s 8 mjeseci zatvora, nakon svega što ste proživjeli u svom životu, njoj je pozlilo. Je li ona sad dobra? Tako je, ona je sad dobro, došla je kući iz bolnice nakon 10 dana. Slično se dogodilo i kad su vas privodili na informativni razgovor. Tada je pozvala vašoj majci Dobri. Ona je isto završila u bolnici. Marici. Ona je završila isto u bolnici. Isto je završila u bolnici toga dana kad su mene priveli u policijsku stanicu na ispitivanje. Pa tijekom cijelog rata u kojem je, čini mi se, vaša postrojba od 40 imala 22 mrtva, nije bilo toliko drame. Vi ste se izborili za jednu zemlju, niste očekivali da ćete ovakve šokove doživljavati nakon rata, nakon 95. Gledajte, ja sam u raspad Jugoslavije ušao otvorenih očiju, jer ja sam radio za bivšu JNA kao profesionalni vozač tenka u Beogradu na Kumodražu. Sama eskalacija sukoba zatekla me u Rumi, u Nikincima, u njihovom poligonu za ispitivanje tih istih tenkova. Znači, 15.12.90. prijavio sam se u hrvatsku policiju na nagovor moga pokojnog brata Josipa, koji je otišao u prve redarstvenike. Tako, on je napustio željeznicu, otišao u policiju, ja sam napustio vojsku. I sigurno plaću, otišao u policiju. Ne iz nekog crnog košuljaštva, ne znam kakvi razloga, nego dešavaju se demokratske promjene, Hrvatska će biti država i mi želimo biti jedan njezin dio. Međutim, nakon onih događaja krvavih u Borovu selu, ja sam opet ostao, bio sam u temeljnoj policiji tada i na obuki. Došao sam u Vinkovce da bih u Velikoj vješnici, gdje je bilo prisutno 500 policajaca, tražili su se dragovoljci koji hoće ići ponovo u specijalce, da se nakon Borova sela specijalna policija Vinkovaca raspala, nestala je. Od 500 ljudi javili su se samo trojica koji su htjeli ići u tu specijalnu policiju. Došavši tamo,
U kratkom vremenu skupilo se nas 40-ak. Do kraja rata mi smo izneli kompletno, znači, borbu od Vukovara do Dubrovnika. Mi smo izgubili 22 suborca, prijatelja naše braće, naših dragih ljudi. Ranjene nisam ni brojao, stvarno to nikad nismo ni brojali. I to je naša jedna Golgota. Mi smo dali jedan veliki obol našoj domovini da bi stvorili tu našu državu Hrvatsku, da bude po mjeri hrvatskome čovjeku i svim njezinim građanima. Međutim, vlade su se i vlasti mijenjale, svi branitelji, mi smo ostali na nekoj kolosijeku sporednome, gdje su nas iskorištavali samo onim trenucima kada je to njima odgovaralo ili ne. Tako da sam se i u ovom istu trenutku ja našao na ovom kolosijeku koji ne znam da li stoji, ali on je jako nemiran i on se kreće, on ne stoji na istome mjestu. U biti, i ja sam ovdje došao ne da se branim, ne da se... da se nekako izvlačim ili nešto. Ja sam došao da kažem istinu, sve ono što boli hrvatske branitelje, hrvatskoga čovjeka i hrvatskoga stradalnika. Ja sam došao ovdje da kažem i našem gospodinom predsjedniku Josipoviću i premijeru i ministru Ranku Ostojiću da im kažem, vi koji ste došli na prevaru, prevariši hrvatski narod, da dođete na vlast. I ne znam kojih razloga, taj razlog iz kojega ste došli nije nikako dobar razlog nama. I nije za dobrobit hrvatskog naroda, ali niste ništa dobro učinili. Vi ste došli, izgleda kao i sve ostale koji su dolazili danas, opljačkate, danas ponizite do kraja i da ugasite u nama zadnju želju za borbom i onim što nam je naš predsjednik pokojni Franjo Tuđman usadio. Da budemo ponosni Hrvati svoji na svome i u svojoj domovini. Nećete uspjeti u svome naumu. Recite mi, eto, primijetio je gospodin Josić u razgovoru s našom novinarkom da danas u Hrvatskoj zapravo ključnu ulogu imaju oni koji su 91. iz Hrvatske pobjegli, a fronta nisu ni vidjeli. To se očito odnosi na najviši državni vrh. Ali kako je moguće da se je to dogodilo? Gdje ste pogriješili? Kao prvo, ja neću prebrojavati njihova krvna zrnca, mada su mi znana. Ja ne govorim o krvnim zrncima. Mada su nam svima znana. Nebitno je. Neću, jer ja sam čovjek koji voli sve. Narode i narodnosti. Prva stvar je, uoči samog rata, kada sam došao u hrvatsku policiju, nisam primijetio nikoga, niti sa posebno veliko školom, niti da je imao neke karakteristike, da je poticao iz neke komunističke obitelji ili partizanske. Međutim, kad smo mi nakon priznanja, do priznanja nas je bilo jako malo u specijalnoj policiji, tako je cijeloj hrvatskoj policiji u vojsci. Nakon priznanja, gro hrvatskih građana se je uključio u obranu, i to aktivno, a do tada je bilo sve na nama, na policiji i na ono malo garde, što je bilo tek u povojima. Međutim, naše zlo počinje onoga trenutka po demokratskim promjenama, kada su te snage jugoslovenske i udbaške u stvari pombirbom svih Hrvata, oni su skužili da im neće biti loše ni ovoj Hrvatskoj i oni su se opredijelili na oportunistički jedan stil gdje su oni čekali da vide kako ćemo mi završiti. Da li ćemo pobijediti u Domovinskom ratu ili ćemo izgubiti. Da smo mi izgubili, oni bi se svakako priklonili srpskoj strani, jer njemu je naučili su od svojih otaca da služe Srbima, što mi hrvatski odgojeni ljudi nismo naučili. Dakle, oni bili njima nastavili služiti. Međutim, pošto smo mi izvojevali pobedu, oni su na izborima sa svojim lažima, premetačinama, podvalama uspjeli doći do vlasti zbog toga što hrvatski narod nije bio zadovoljan i svima znani razlozi. Ajmo sad na ovo što se vama dogodilo, ova zatvorska zapravo kazna od 8 mjeseci, doduše uvjetno. Zanimljivo je to uvjetno, znate. Jedni kažu uvjetno to je nekakav blaži oblik, ali zapravo uvjetno znači da ako u sljedeće dvije godine nećete šutiti, ako ćete opet, kako oni kažu, pozivati na neke stvari, završit ćete u zatvoru 8 mjeseci. I zbog toga Sačić smatra da je riječ o verbalnom deliktu. Jesu li ove zatvorske uvjetne kazne koje su dobili i Marijan Živković, koji je 2 sina dao za Hrvatsku, i Tomislav Josić, koju ste dobili vi i koji čekaju još 4 vukovarskih branitelja, zapravo prijetnja aktualne vlasti da ako i pomislite ponovo nešto radite, da radite, idete u zatvor. Aktualna vlast suočena sa sve većim neposluhom u hrvatskom narodu, jer to je neposluh.
ona izdvaja po starim sistemima udbaškima, znači izvlači na površinu policijskim sistemima, izvidima ljude koji su im najveća prijetnja. Nije slučajno sva haranga i progon od Josipa Klema, Brkića, Milijana, mene, Josića i ostalih naših branitelja, upravo iz razloga ako nas uspiju ušutkati, svi drugi će šaptom pasti, što bi se reklo. Ali to nije, u svakome hrvatskom branitelju čuće neko od nas. Svi su nezadovoljni. Neka se oni ti vlastodršci spuste malo među običan narod, ali neka se preruše, kao i onaj kralj što se prerušio pa išao vidjeti šta narod govori o njemu. Neka se preruše, pa neka, ili nek pošalju svoje doušnike. Imaju oni dovoljno doušnika. Tako je. I oni će im reći šta narod misli, kako narod diše, šta narod priča. Oni. Ali recite mi, eto, jedan primjer, koliko se to sustavno i opasno radi. Premijer Zoran Milanović prvo je zvao Tomislava Josića preko Predraga Matića, preko Predraga Matića Freda, na tajni sastanak pod okriljem noći. I kad je Josić u jednoj od mojih emisija odgovorio Milanoviću da ne želi ići na tajne sastanke jer nema šta skrivati pred svojim narodom, e onda je Zoran Milanović krenuo na ovaj način. Znači, prvo je htio s njim razgovarati, a nakon toga kad Josić nije na to pristao, preko pravosuđa ga je odvalio, mu je zatvorsku, dakle, uvjetnu kaznu. I sad vas ja pitam, kako je to pravosuđe? Jel uistinu možemo u tom dijelu govoriti o neovisnom pravosuđu? Kako vjerovati hrvatskome pravosuđu koje ima toliko materijala za djelovanje, a uopće ne djeluju po tome? Kod njih su naslagani, valjda, predmeti u svim sobama do stropa, ali većina oni koji se tiču hrvatske štete. Srbijansko jako brzo oni to provode. Ali hrvatski, mi smo zakinuti u svakome segmentu. Reći ću vam ono na početku što ste pitali. Koji je to način ovoga? To je način izdvajanja najjače karike. Oni dođu, sistem svakog vlastodrca, da izvuče iz gomile onoga kojemu je najopasniji ili najslabija karika, koji će, da li, ako je najslabija, onda će biti izdajnik, ako je najslabija, da li će ucijeniti, da li će je nagraditi, pokušat će je prevratiti na svoju stranu. Međutim, to kod Josića nije uspjelo, ja neće ni kod nikoga. Malo mi je ovako uvijek teško spominjati vašeg pokojnog brata Josipa. On je masakriran u Borovu Selu. Zločinci koji su to učinili nikada nisu kažnjeni na pravi način i malo, zapravo gotovo nikako. S druge strane, eto, vi koji ste samo bili tamo na prosvjedu kad su skidane ploče, dobili ste 8 mjeseci zatvora. Znači, kada ste vi u pitanju, hrvatsko pravosuđe je efikasno, kada su u pitanju srpski zločinci, nije. Pa hrvatsko pravosuđe po nalogu vlade i vladajućih, ona samo gasi te sitne interventne požarčiće, a ne pravi se onim poslom u biti za što su izgleda plaćeni. To je. Koliko je zapravo taj progon branitelja sustavan, nastojali smo pokazati u prilogu. Ne progone se samo oni koji skidaju ploče ili imaju neke veze s time, progone se i branitelji, vidjeli smo slučaj natporučnika Tarle, koji je zapravo zadužio 90. među prvima pušku kao prvi hrvatski redarstvenik i držao je to kao uspomenu na rat. Policija mu je iz drugih političkih razloga došla napraviti pretres u kuću, u Vukovaru, uzeli su mu, dakle, taj trofej i kaznili ga sa 3 mjeseca zatvora. Kako to da nema pretresa u Negoslavcima, Borovu Selu i nekim drugim mjestima gdje se, kako sam čuo, čak i pucalo kada je na dan pobjede 5.8. pao hrvatski MIG. Onda su oni slavili, pucali u zrak, a hrvatska policija ne smije ići u ta mjesta gdje je pretežito srpsko stanovništvo većinsko raditi pretrese. Kako to da nema ni jednog pretresa ni u jednoj njihovoj kući? Pa izgleda su svi zakoni doneseni samo zbog hrvatskih građana da bi se njih nadziralo, kontroliralo, kažnjavalo, barem što se tiče oružja. Ja dobro znam da u svim mjestima srpskima nije bilo ni organiziranog otkupa oružja, niti da su bar poštom poslali, eto, bilo kako. A oni su svi naoruženi, jako su naoruženi. I to, zato imate pouzdane podatke? Pa ne trebate jači podatak kad čuješ rafale iz susjednog mjesta za njihovu Božićnu, Novu godinu ili bilo kakve postane. Ili kad postane. Padne naš MIG. Tako. A kako komentirate evo izjavu mladog dubrovačkog SDP-ovca Nikše Klečaka, koji je, kad je pao MIG, napisao na svom Facebook profilu šteta što nije pao iznad Čavoglava? Ja bih to gospodina osobno volio upoznat, pa bi ja to njemu rekao što ste i mene pitali. Aha.
Dobro. Na telefonskoj liniji u Vukovaru, ako se ne varam, imamo jednog mladog Vukovarca. On nije bio u ratu jer je bio premlad. Riječ je o Dragutinu Asadžaninu. Njegov stric, nažalost, mislim da je riječ o Iliji, poginuo je na Ovčari. Njegov otac Ivan je hrvatski ratni vojni invalid. Gospodine Dragutin, dobra vam večer. Dobra večer. Eto, volio bih da sam vas zvao u nekim boljim okolnostima, ali kako moji vukovarski izvori otkrivaju, dan nakon obljetnice pogibije Blage Zadra, 17.10. za vašu mladu obitelj, a imate 13-godišnju kćerkicu Anamariju i suprugu Adrijanu, najavljena je deložacija. Žele vas izbaciti iz državnog stana. Je li to točno? Točno, to je 100% točno. To je sramota, ja ću reći, evo, sve, vi ste već rekli da mi je pristup ubijen, da mi je otac hrvatski ratni vojni invalid. Jel su oni sad počeli i nas protjerivati? Ja ne znam što se to događa. Ja sam običan građanin, ja ne znam šta bi ja rekao. Takve stvari, to je nevjerovatno. To je stvarno nevjerovatno. Toliko stanova u Vukovaru ima praznih. Znači, prazni stanovi stoje. Prazni, nema, mladi odlaze. Oni mladu bračnu par tjeraju na ulicu. To je nevjerovatno. Jer recite, jel vi imate kuda, ako vas izbace na cestu, gdje će živjeti vaša kćerkica? Pa gledajte, moja kćerkica, evo, već je i plakala i kad moram reći, i žao je, ona je tu išla u vrtić. Ide u školu. Ide na Mažuretkinje, znači tu u grada Vukovara. Sve, ima tu svoje prijatelje. I ona isto ne zna gdje će. Ne znamo ni mi gdje ćemo. Ali gledajte, vi znate možda članak 7 zakona o područjima posebne državne skrbi. Jasno kaže, demokratske obnove mladih obitelji, kako se to ono kaže, da imamo pravo na stambeno zbrinjavanje. Reste, koliko u Vukovaru ima? Čujem da ima na stotine praznih državnih stanova. Na stotine praznih stanova, da je to deseti, nego na stotine praznih stanova. Ja ne znam, znači mi odlazimo, to se prazni, gradski proračun se prazni, ali ja ne znam, meni to ispadne da oni hoće nas da istjeraju odavdje. Recite mi, evo, rijetko ovako u Bujici, što je, mislim, moja krivnja, recite, pardon. Oprostite, rekao, ja se izvinjavam, sam malo glasan, jer sam nervozan, jer ja jednostavno ne mogu da vjerujem šta se to događa. Ja bih pozvao, ako može vas, ja bih pozvao sve braniteljske udruge da dođu, da me zaštite. Udruga Živi zid, znači odazvala im svojima i želim se ti putem zahvaliti, to su mladi dečki koji su rekli da će doći, da će stati svojim tijelima i da neće dozvoliti, znači kad je Blago Zadro poginio, da sad se mene tjera van. Gledajte, ja sam imao 13 godina kad je bio rat, sad moje dijete to mora sve ponovo proživljavati. Te traume što sam ja proživljavao kad je bio rat. Znači, tjerali su me. I sad opet ona mora to gledati isto kako mene tjeraju, pa ja kažem, to je nevjerovatno. To... Znači, tjeraju vas po drugi puta iz Vukovara. No dobro, rijetko imamo, nažalost, to sam malo i ja kriv, priliku posve obične ljude dati im da pričaju u Bujici, ali recite mi, evo, sad možete ovdje, ovu emisiju gleda više od 200.000 ljudi u cijeloj Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini i svijetu. Koja je vaša poruka danas zbog ovog što vam se događa premijeru Zoranu Milanoviću i predsjedniku Ivi Josipoviću? Pa gledajte, ja ću se obratiti svim vlastima. Znači, ja sam se obratio predsjedniku Ivi Josipoviću pismeno, koji je rekao na izborima da njegova, koliko se ja sjećam, bilo je ono pravda za sve, ali tako? Nova pravednost. Tako da. On je pravnik. I on objasni kako ja mogu završiti na ulici. Njemu se obraćam i pismeno sam mu se obratio, čekam odgovor. Mada ja kažem, čuo sam, ja sam rekao dečkima svi da me kontaktiraju koji ima iste slučaje kao ja. Znači, nisam ja jedini, i to čisto reći. 20 obitelji čuo sam da ima u Vukovaru koji će biti deložirani. Možete to vjerovati? Pa ne mogu. Ali recite, vama je došla policija na vrata nedavno i rekli su da morate vam istati. Da, došli su kod gospođe, mene nije bilo, ja to isto vjerujem da su oni to pratili već, jer ja sam izašao kad mi udruga Živi zid snimila, odmah su, znači, došli sutra dan. Došli su odmah kod supruge i onako, ko šerif je neki. Ja nisam bio tu, ali supruga mi je pričala i da je ona malo neka slabija bila, nego hvala Bogu, ona je hrabra. Ono, i pustila ih je čak i unutra
i da su oni rekli vi ćete biti deložirani da vas bude tu 1000. Kaže i ta udruga, kažu kako ste počeli se ispitivati kakva je to udruga, u kojoj je ona, šta je to njih briga, kakva je to udruga. I ovaj, kao to nije pravna udruga. Ok, gospodine Sađen, nažalost nemamo više vremena. Mi ćemo pratiti ovaj slučaj. Naše kamere biti će u Vukovaru i 17.10. kad će vas htjeti izbaciti iz stana. Ja vas pozdravljam. Ja se izvinjavam, samo da kažem. Recite. Da od Dubrovnika do Vukovara, zovem sve braniteljske udruge, neka se odozovu, nek zaštite malog čovjeka, neka dođe, neka vide šta se događa ovdje u Vukovaru. Neka svi dođu, neka javnost cijela vidi. Gospodine Sađen, hvala vam lijepa. Da. Hvala na javljanju. Gospodine Culej, 17.10. mislim da je 16. obljetnica pogibije legendarnog Blage Zadre. Eto, još jedna čestitka Vukovarcima. Nečak ubijenog na Ovčari, sin hrvatskog ratnog vojnog invalida, mora sa svojim djetetom i ženom na ulicu. Jeste li se za to borili? Ja se za ovo nisam borio. A ni moji prijatelji, ni poginuli, ni živi. Nisam slučajno evo njega uključio, čuo sam od vaših nekih frendova da vas je malo razočarao i vaš sin Josip, ali zato je li on razočaran, o čemu se radi? Moj sin Josip mene je opravdano razočarao i ja sam bio jako pogođen. Moj sin je stažirao kao fizioterapeut u Vukovarskoj bolnici gdje je položio, odradio staž, sve. Sa odličnim pacijenti i Srbi i Hrvati su bili zadovoljni sa njime, kao i poslodavci njegovi. I on je dobivao čak i kolače na poklon tamo, koliko je dobar. Upisao je vanredno za višeg fizioterapeuta tamo. Međutim, desile su se one košarkaške utakmice gdje je on vidio tog asistenta koji mu je trebao predavati na višoj. U tom vremenu tamo su mene i zatvorili i on je odustao, znači, od više škole. Da pojasnimo, riječ je o utakmicama Srbije i Hrvatske. Tako, u ženskoj košarci, a asistent je navijao za Srbiju i vikao što je vikao. On je bio kolovođa tamo i nije bio kažnjen nikako. Ovoga, i to je sve razočaralo vašeg sina? Razočaralo ga je i nije mogao dobiti posao u Vukovaru. Njegova djevojka isto je predavala molbe ovoga, po tim farmama od Ovčare pa nadalje u Vupiku i kod Todorića. Na sve strane, ne bili se zaposlili kao mladi. Čekali su par mjeseci, ja sam ih nagovarao, odgađao sam njihov odlazak, nemojte ići, nemojte ići. Jednog dana su mi došli, hvala tebi tata, hvala svemu, ali mi idemo u Njemačku. I otišli su kod Stuttgarta jedno mjesto. Hoću reći jednu stvar, da je moj sin kod ovih poplava koje su se zadesile našu Posavinu, aktivno učestvovao sa mnom 7 noći u Štitaru čuvajući nasip, volontirao je, radio je, bio je požrtvovan baš onako kako je treba biti, je sin hrvatskog branitelja, misleći da mu je to plus, ali ova vlast, ova vlada, oni nemaju razumijevanje i mogu reći, neću Hrvatsku okriviti, nego oni koji je vode i predstavljaju, nemaju osjećaj za malog hrvatskog čovjeka, dobrog čovjeka koji želi samo da živi ovdje i da donese dobro svome narodu i državi. Ali imaju osjećaja za sinove nekih drugih. Sin srpskog milicajca iz SAO Krajine, Saša Sabadoš, koji je izmasakrirao Darka Pajčića, našeg Darka Pajčića, za nagradu je promaknut nedavno. Promaknut je, sad glisira po Dunavu, vozi se u policijskom gliseru, dobio je veći koeficijent, bolju plaću. Ranko Ostojić ga je nagradio. Možete to komentirati? Pa kako da komentiram? Pa sam sve je rečeno. Znači, on je nagradio zlikovca jednoga. Taj čovjek je trebao išti na disciplinsku komisiju. Neovisno koja je on nacionalnost. On je trebao išti na disciplinsku komisiju da se vidi da li je prekoračio svoje ovlaštenja. Da li su bile ta njegove prekomjerna ovoga upotreba sile, da li je bilo srazmjena pruženom otporu. On je uništio čovjeka koji nije uopće mogao sobom ni vladati. A policajke koje ste navodno vi ozlijedili na bolovanju su, a imaju lakše ozljede, već godinu dana. Kakve su to ozljede lakšeg tipa zbog kojih si na bolovanju godinu dana? Oni nisu naveli da sam ja ozlijedio osobno nju, nego da sam ja uzrok
njezinome ozlođivanju i drugih policajaca. Osobno poznajem tu policajku. Ona je moja susjeda, treća, četvrta kuća od mene. Mi smo jako dobri. Ovoga, osobno ja, ali osobno ja sam njezinoga supruga koji je ranjen bio na položaju. Ja sam otišao u 2 ujutro po njega i s položaja ranjenoga doveo u bolnicu. Tako to vam sve govori. Ja je znam, znam njega. I znao sam sve policajce koji su čuvali te ploče. Osobno sam stajao pored načelnika Miroslava Puža, koji je divna osoba, divan načelnik, neovisno iz koje grupacije i iz partije dolazi. Ali on je divan čovjek. Sa njim sam stajao i sa svojim jednim ovoga, specijalcem koji je sada donačelnik tamo. Da ga ne spomenjam, da ne bi čovjek imao možda problema danas. I sad su vam ovako vratili, tako da su i svjedočili protiv vas. I... Oni nisu svjedočili, nego je to... Ali žena je na bolovanju. Onog trenutka kada su mene priveli u policiju, ja sam sjedio u uredu sa jednim inspektorom, drugi je hodao, ulazio i izlazio. Oni su u biti, oni nisu mene ništa ni pitali, nego su čekali iz Zagreba šta će im javiti, koji stavač članak da mi stave, kako da me optuže. I onda je bilo, prva je dijagnoza moja bila, tako kažem, zazivanje nereda. Šta sam ja zazivao nerede? Kišu, ovo, ono, šta sam plesao tamo. Ovoga, to je bila njihova prva optužnica, da bi na kraju, eto sad, došlo i sve ostalo, da sam nasilnik, da mrzim ovoga nacionalnosti. Zašto ovdje nigdje nisu spomenuli, kad se već govore o dvojezičnim pločama, o kakvim se tu... pločama radi. Evo, pitajte jednog Francuza ili bilo koga, kakve su to dvojezične ploče, pa ne zna čovjek. Kažite da sam, za ćirilične ploče sam bio. Bio sam protiv toga da stoje na onim mjestima koje obilježava hrvatske institucije i naše hrvatske grobove. U tome je stvar. Ja sam protiv tih ploča. Bio ćirilični, ne protiv dvojezični. Ne piše i mađarski gore i ne znam čiji jezik. I od ovih iselica neka piše. Ali ovo baš ne. Eto, prije reklama ću samo zamoliti naše gledatelje. Režija će sad pustiti jedan telop jednog sumnjivog automobila. Naime, kada god u zadnjih tjedan dana, desetak dana, negdje u Zagrebu ručam sa svojim prijateljima i suradnicima, prati nas nekakva crna Škoda Fabia. Ja bih volio znati da to nije policijska Škoda. Ja uistinu ne znam ko je to auto koje me prati, i mene i moje suradnike. Ali evo, dragi gledatelji, vidite registracije 4305FF Zagreb. Pozivam ovdje i MUP, iako im ne vjerujem baš ništa, da kažu je li ovo policijski auto ili je ovo neki drugi auto i zašto me prate. Eto, sad idemo na reklame. Direktno HR. Uskoro. Novo u ponudi Modex Profi Line-a. Velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, DIV. Tvornica Vijaka Samobor. Direktno HR. Uskoro. Gospodine Cule, 24.10. biti će suđenje Zvonimiru Kološnjaju, Enveru Arnautoviću, Igoru Smolčiću i Ivici Staničiću. Oni, prema nekim procjenama, će proći još i gore. Recite, to je sve onako 3 tjedna prije 23. obljetnice obilježavanja pada grada heroja. Hoće li ove godine u Vukovaru biti dramatično kao i lani, jer vidim da vas provociraju cijelo vrijeme? Nije to ništa dramatično. To je jedna realna situacija. U ovome trenutku Hrvatska je podijeljena na 2 dijela. Na Hrvatsku i na komunističko partizansko nasljedno Hrvatsku. Naš predsjednik Vojo Josipović, koji je dobio narod kakav je dobio, on je dobro znao gdje se kandidira za predsjednika. On je trebao polučiti malo bolje rezultate. On je kulturan čovjek.
kad ga god, u svakom svome nastupu. Ja sam od njega očekivao da će biti puno pametniji što se tiče barem u odnosu prema cijelom hrvatskom narodu, a ne da provodi ovoga neke svoje ideje, ne svoje, čak i korijene od svog oca i od njegovih suboraca, nameće nam neke teze i razvaja hrvatsko tkivo koje je pokojni predsjednik Franjo Tuđman jedva nas je uspio u 91. u jedno tkivo da nas spoji. Napravljena je pomirba, a ovi sada šta rade? Na koji način razjedinjuju hrvatski narod i tako nas malo ima? Je li to sramno? On je taj koji bi trebao biti glavni i reći stanite hrvatski narode, budimo jedinstveni, barem o nečemu. A ne zbog sitnih kokošarskih interesa određene grupacije, da pa će svoje, da terorizira sve one koji nisu u njegovom taboru. A eto, gledajte šta je napravio u Međimurju. To ćemo evo saznati od našeg sljedećeg sugovornika. Vjerujem da je na telefonskoj liniji gospodin Darko Horvat, član predsjedništva HDZ-a i predsjednik te stranke za Međimurje. Gospodine Horvat, dobra vam večer. Dobra večer vama u studiju i svim gledateljima za jedan televizije. Recite mi, gospodine Horvat, čuo sam da je 23. obljetnica oslobođenja Međimurja prošla sa jednim incidentom. Naime, jedna tradicija, a tradicija je da se u sklopu obilježavanja obljetnice oslobođenja Međimurja održava i molitva i blagoslov. Ovaj puta je to Čakovečkom gvardijanu, Fraželjku, Željeznaku zabranjeno. Je li to točno ili ja širim dezinformacije? To je u potpunosti točno. Dakle, ovo je za nas jedan gotovo nezamisliv i neugodan incident koji se desio nakon polaganja vijenaca kod spomen zida kada je izričitim traženjem protokola predsjednika Republike Ive Josipovića Čakovečkom gvardijanu Franjevačkog samostana Fraželku Željeznjaku gotovo zabranjeno da na Čakovečkom središnjem trgu održi zajedničku molitvu i blagoslov, a to je bila tradicija zadnjih godina i uobičajeni čin protokola svih ovih godina. Recite mi, vi ste reagirali na to kao čelnik oporbene stranke? Pa za nas je to nezamisliv čin, grubo kršenje ljudskih prava. Na tom su polaganju vijenaca i paljenju svijeća 73 poginulih i trojici nestalih hrvatskih branitelja bile prisutni i članovi obitelji, roditelji, supružnici, tako da svi smo ostali jednostavno zatečeni jer ta je svečanost za nas svih ovih godina završavala molitvom. Kako su reagirale obitelji i kako su reagirali okupljeni branitelji kad su vidjeli da im je zabranjeno da se mole? Pa gledajte, u tom trenutku rijetko ko se mogao snaći. Mi smo svi komentirali nakon toga kada smo vidjeli da su se fražili znjak sa svojim fratrima okrenuli i napustili to mjesto događaja. Bez obzira na to što je služena sveta misa u prijepodnevnim satima i bez obzira na sve one događaje koji su uslijedili u toku cjelodnevnog protokola, taj nas je čin iznenadio i u tom trenutku se nismo stigli snaći. Reagirali smo na večer jer je Hrvatska demokratska zajednica u spomen tom događaju podijelila zahvalnice svojim utemeljiteljima, a mi imamo i veliki broj branitelja koji su i naši članovi. Recite mi, jeste tražili od protokola da vam objasne zbog čega su zabranili molitvu? Pa nismo komunicirali sa protokolom, nije nam bila data ni mogućnost da na mediju, dakle bile su kamere HTV-a i čini mi se još jedne televizije, nismo mogli reagirati tamo na licu mjesta, dali smo pisano priopćenje i nama se dogodio jedan demanti tokom današnjih dana. Dakle, iz ureda koji vodi protokol župana Međimurskog stigao je demanti da se to u stvari nije dogodilo. I zamislite jednu drugu stvar. Dakle, oni su u demantiju napisali da je prigodom svih tih događaja predsjednik prisustvovao svakom u protokolu planiranom događaju. Pa nakon toga navode da je predsjednik osobno zadužio Međimursku županiju i župana da pod njegovim pokroviteljstvom gvardijan Franjevačkog samostana ujutro održi misno slavlje na kojem normalno njega kao pokrovitelja nije niti bilo. Dakle, to je toliko kontradikcija. Ja sam odmah dan nakon toga u razgovoru sa
gvardijanom Franjevačkog samostana u Čakovcu, popio ujutro kavu. On je još bio u šoku i nije mogao vjerovati da, eto, prvi puta, a prvi puta kako je on, voditelj Franjevačkog samostana, se dogodio jedan takav čin. Dakle, uslijedila je jedna logična smjena nakon nekoliko godina, odnosno nakon niza godina. Fra Železnjak je, evo, gotovo nepuna dva mjeseca gvardijan i, evo, njegova služba kao gvardijana Franjevačkog samostala započela je na ovakav način. Gospodine Horvat, hvala vam lijepa na javljanju iz Međimurja. Hvala vama, laku noć. Gospodine Culej, eto, možete komentirati. Nešto slično su htjeli napraviti u Borovu Selu, jer su napravili protokol gdje su htjeli vama zabraniti da govorite u Borovu Selu. Pa su bila kao dva protokola ove godine, o čemu sam također izvještavao. Vama nisu dali govoriti na mjestu gdje je vaš brat ubijen, a fratrima nisu dali da se mole sa braniteljima u Međimurju. O čemu mi pričamo? Pričamo o jednoj dugoj mračnoj noći po uzoru na Vrdoljaka. On bi to u svom filmu je najbolje opisao. Da ne bi zaboravio jednog ministra, Šime Lučina. Još 2005. taj se širokoguzi gospodin usudio moj vijenac narediti da se baci sa spomenika 12-orici redarstvenika. Tog trenutka sam obećao sam sebi da ću dovesti na to mjesto 1000 specijalaca. Ja sam uspio svome naumu. On tamo više nije, niti će ikad i doći. I ne treba. Njemu ni mjesto, kao ni mnogim ministrima koji dolaze tamo samo povodom toga dana. Nadalje, još lane, gospodin Ranko Ostojić je meni zabranio da govorim na tome mjestu, pa mu se dogodilo paralelni protokol. Ovoga nije to paralelni protokol, on je imao svoj protokol gdje je prisilio policajce po službenoj dužnosti da dođu tamo, njih mali broj, a sa mnom je došlo 2000 ljudi. Tako je bilo i ove godine. Isto tako, gospodin naš ministar branitelja Predrag Matić, Fred, ne znam kome je drag, ali taj dotični gospodin ponaša se u Borovu Selu kao da je njemu više žao poginuli specijalaca, pa i moga brata, nego meni osobno. Taj gospodin Predrag Matić Fred izjavio je, za razliku od nas koji smo toga dana došli ove godine, 2.5., da on, za razliku od nas, više puta godišnje dolazi u Borovo Selo i pali svijeće baš na spomeniku 12-orici redarstvenika. Ja bih njega pitao, a kog đavla on tamo traži više puta u Borovo Selo? Možda ide na kirbaj, možda ide na neke slave, možda ide na neke tajne sastanke sa doušnicima svoje, ne znam šta on tamo radi. Znači, navodno je oštećeno nedavno i ponovo spomen obilježje hrvatskim redarstvenicima u Borovu Selu. Imam li točnu informaciju? Tako je. Nedavno je zamećeno da je na ploči dole koje je postavila specijalna policija da su odvrnuti one prokrom vici koji drže tu ploču gore, ali ona srećom zalepljena silikonom većom količinom pa je ostala gore. Međutim, tamo postoje nadzorne kamere. Ja sam prijavio policiji da je tamo došlo do oštećivanja tih šarafa, pa neka uvide preko nadzornih kamera. Nisu vam još ništa rekli? Još mi ništa nije javljeno. A imamo i sad zadnji primjer u Splitu što se dogodilo. To neke građanske inicijative, ne znam čije, kakve, po čijem nalogu rade. Da, kad već spomenete Split, kad ste već spomenuli Split, sad ste me podsjetili da imam još jedan prilog. Nakon Osijeka, nakon Rijeke, idemo vidjeti, dragi gledatelji, kako bi na sljedećim predsjedničkim izborima glasovali Splićani. Žele li oni predsjednika ili predsjednicu? Na ovim predstojećim izborima za koga biste rađe glasovali, za Josipovića ili za Kolindu Grabar-Kitarović i zašto? Kolinda Grabar-Kitarović, trebamo nešto novo, dosta nam je više tih otpadaka od bivše Jugoslavije. Hoće li te mi dozvoliti da reći iz dna duše? Može. Molim vas lijepo, u povijesti patničkoj hrvatskoga naroda, komunizam je najveće zlo koje u povijesti se dešavalo na ovim prostorima. Pa samo da skratim, 652 svećenika su ubili, tolike jame ispunili, ta opustjela Lika i on ide tamo
slaviti onima koji su liku popalili, raselili. I sad ja za njega glasam. Pa molim vas lijepo. Ja ću biti kratka, ja želim za Kitarovićku. Mislim, zato što je lipa, zgodna, pametna i sve ono što nije Josipović. A za koga ću više glasovat? Izvarani smo i 25 godina, pa sad nema smisla više glasovat za nikoga. Neću izaći na izbore. Ženska gospodarit, možda će nam krenut bolje, kad žene uzmu vlast u ruke. Ma za koga ćemo već za Grabar? Slobodite me od našega današnjega predsjednika, što se tiče, ne bi da je govorio o njemu ništa, a normalno, ako Bog daj, bude sreće da će gospođa pobjedi. Najprije pametna, zna, vidle, voli Hrvatsku, što je najbitnije. A ovo drugo? Za gospođu Kolindu Kitarović. Bog čega? Zato što je bolja od Josipovića. Mislim da ne bilo dobro ni jedno ni drugo da građani izaberu. Sa Kolindu? Zbog čega? Pa zato što je bolja 5 puta nego Josipović. Za Josipovića ne bi ni mrtv. Uvijek za Kolindu, zato je ona Hrvatska demokratska zajednica. A ja i moja obitelj uvijek smo bili za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ne izlazi na izbore, razočaran sam o stanje u državi i neću ove godine ni dogodne glasati za nikoga, neću izaći na izbore. Za gospodina Josipovića. Josipović u ovo vrijeme sve što je radio nije radio u interesu hrvatskog naroda, jer su njemu mentori Dodik i Beograd. Pa svakako za Kolindu iz jednostavnog razloga što je zgodna, pametna, u nas bi rekli i jučuperna, i što mislim da na jednoj svjetskoj razini uživa jedan ugled, a smatram da će donijeti Hrvatskoj jedan pomak ako ona bude predsjednica. Svakako za Kolindu, svi za Kolindu. E sad, ja sam zvao kolege kad sam vidio anketu sa televizije Jadran koji su tu anketu radili. Čini mi se od 17 da je bilo, evo, jedna je bila gospođa za gospodina Josipovića, aktualnog predsjednika, 13 za opozicijsku kandidatkinju, 3 su bila protiv bilo koga, neće izaći na izbore. I onda sam rekao, nemojte me zezat, ljudi će misliti da smo to namjestili. Mogli ste to malo i drukčije napraviti. Oni kažu, nemoj nam se miješati, da smo svijećom tražili, ne bismo danas na tom mjestu u Splitu, mislim da je kod prime 3 bila rađena anketa, našli nikog ko bi htio biti za predsjednika Josipovića. Kako je to moguće? Kakva se to promjena događa u glavima ljudi? Pa, ljudi su počeli razmišljati, ljudi uvijek razmišljaju. Ljudi gledaju, ljudi slušaju, ljudi vide. Činjenica je da je gospodin predsjednik Josipović došao na mjesto predsjednika sa svojom pravdom i pravednošću. Pravda je najveći ljudski poriv. Nagon za pravdom nema prepreku, znači. Ja u svojem borbi za pravdom idem do kraja. Znači, neću posustati, neću stati nikada, dok sam god živ, dok god bude dišem. Dakle, svaki čovjek želi samo pravdu. A šta smo mi doživjeli od naše pravde u našoj Hrvatskoj? Kad smo ušli u rat 91. sanjali smo da ćemo imati predsjednika po mjeri hrvatskome narodu, takvu vladu, takvu vlast, koji će uvažavati hrvatskog čovjeka, sav narod Hrvatske, sve žitelje. Šta smo mi dobili? Mi smo dobili stranačka prepucavanja, razne podobnike po stranačkoj iskaznici. Dakle, dobili smo predsjednika koji ne razumije narod, koji ne voli svoj narod, voli jedan dio svog naroda, drugi dio ne vole, drugi zatire, da ne, evo sada i proganja kroz nas same, vrijednosti svoje populacije, grupacije, čopora, plemena, kako da je nazovem, diže u nebesa, pun mi nos više tog antifašizma, pa nisam ni ja za fašizam. Pa ko je od nas za fašizam, za to bolesno što se događalo u prošlosti? Nismo li mi trebali krenuti? Ali nismo ni za kapu sa tri roda, pa, koja se borila protiv Boga. Tako je. Da. Nicu nama ovoga, niti gubitkom Ustaša u Drugom svjetskom ratu, a niti pobjedom Partizana, mi Hrvati nismo ništa dobili. Mi ništa dobro nismo polučili. Oni su jedan dio hrvatskoga naroda, one koji su bili u ono vrijeme na nekoj strani, stavili na vječnu doživotnu optuženičku klupu, a sebe na pijedestal ovoga postavili gore obožavanje. I gledajte dokud to dovede. Danas sam dobio informaciju
Sjećate se da je djeci hrvatskih branitelja koja su zadovoljila onaj minimalni bodovni prag prilikom upisa na fakultete, bio jedno vrijeme osiguran direktan upis na fakultete. Onda su se ovi što više vole Beograd nego Zagreb na Filozofskom fakultetu u Zagrebu pobunili, pa je onda sveučilište, a rektor je tada bio Aleksa Bjeliš, sveučilište je pisalo ustavnu tužbu kako bi se djeci hrvatskih branitelja zabranio direktan upis na fakultet. Znate ko je bio pisac te ustavne tužbe protiv djece hrvatskih branitelja? Pretpostavljam. Pravnik Ivo Josipović. Evo, ja to odgovorno tvrdim, dragi gledatelji, to ćemo i dobiti kao materijal. Međutim, i Jadranka Kosor se onako kao tada ministrica branitelja benevolentno prema tome ponijela. Kako komentirate eto, to da je čovjek pisao ustavnu tužbu protiv toga da djeca hrvatskih branitelja imaju direktan upis na fakultet, a samo ću reći da to nije hrvatska nikakva izmišljotina, da su recimo američki ratni veterani već 50-ih godina nakon onog rata imali kao veterani pravo, ako zadovolje taj nekakav minimalni bodovni prag, upisa na fakultete, a o tome kakva prava imaju djeca američkih ratnih veterana da i ne govorim. Pa to je vjerojatno prepisao to djelo po uzoru na nekog Rade Bulata i na neke iz prošlosti komunističke dužnosnike koji su onemogućavali hrvatskome čovjeku napredak, školovanje i opstanak u Hrvatskoj, nego su na trbuhom za kruhom morali uvijek bježati odavde. I sama ovoga činjenica je da su svi naši Hrvati koji su otišli van daleko uspješni poduzetnici, privrednici, pa čak imamo i u kongresu naših ljudi, a ovdje u Hrvatskoj šta bi bili? Bili bi proganjani, zatvarani. 29. rujna je dan policije Sveti Mihovil, u Lisinskom je svečana akademija. Čujem da vas je gospodin Ranko Ostojić i službeno pozvao da dođete tamo. Dobili ste pozivnicu s njegovim potpisom. Hoćete li ići? Ja ću ići u Lisinski na dan policije, jer ja sam stvarao sa mojim pokojnim bratom i njegovim suborcima i mojim suborcima ovu Hrvatsku i Hrvatsku policiju, kada njemu kao kukavici i svim njegovima koje je postavio oko sebe i svi koji su na vlasti, hrvatske kukavice, jude, niste bili s nama tada, e ja ću doći na dan Hrvatske policije, jer ja sam je stvarao. I recite mi još, da vas ne zaboravim pitati, čujem da se na Markovu trgu priprema neki prosvjet. Je li to točno? Je li točno da specijalci sad primjenjuju, veterani, branitelji, stožer, drugu taktiku, da ćete sad malo više pohoditi Markov trg? Pa red je da svi krenemo prema Zagrebu, prema prestolnici svih Hrvata i da kažemo šta ih ide. Oni ukoliko misle to spriječiti, neka ne pokušavaju. Ovim zatvaranjem pojedinaca neće ništa postići. I zatvaranjem naših usta neće uspjeti ni u tome, a ja se nadam da će nas vidjeti u prvim redovima. I sad ću napraviti jednu malu digresiju za kraj, nemamo još puno vremena. Malo me potresao rezultat referenduma u Škotskoj. 55% stanovnika Škotske, onih koji su imali pravo glasa, je za ostanak u Uniji, Engleskoj uniji, a 45%, zapravo Britanskoj uniji, ispričavam se, 45% je bilo za nezavisnu Škotsku. I kad sam gledao one ankete koje je puštao i HTV i tak dalje, vidjeli smo tamo i neke ljude, oni su rekli da su iz Hrvatske, makar sam shvatio da su iz Balkana, da su doseljenici, ima i drugih doseljenika sa drugih kontinenata, oni tamo imaju pravo glasa i svi su glasali protiv samostalnosti. A pravi Škoti, oni čiji su očevi i pradjedovi krvarili kroz stoljeća, su ostali u manjini. Neki drugi su zapravo izglasovali da oni nemaju pravo na svoju nezavisnu Škotsku. Tako slično dolaze oni autobusi u Vukovar i glasuju oni koji uopće ne žive u Vukovaru, o tome zapravo glasuju, tu imaju prebivališta, uživaju hrvatske privilegije i onda mi moramo trpjeti tamo agresorsko pismo. Dajte mi komentirajte tu paralelu i tu škotsku tragediju. Jako mi je žao škotskog naroda što nisu ispunili želju svoga junaka William Wallisa, koji je izdan od svojih kralja sunarodnjaka, ali našali ću se, izgleda i oni imaju svoju komunističku partiju tamo.
i petu kolonu. Gospodine Cule, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Bilo je to sve u prvom tjednu nove sezone. Zahvaljujem ekipi u režiji, zahvaljujem tehničkom vodstvu, zahvaljujem i producentima sa Osječke televizije. Bujica ide na 10 televizija, 3 puta tjedno. Vidimo se u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.